U nastavku analiziramo, međutim, širi kontekst svega onoga što se događalo posljednjih tjedana, a i onoga što se, evo, čini se dogodilo jutros. Drago mi je da u Newsroomu mogu pozdraviti profesora Vlatka Cvrtilu, rektora sveučilišta Bern. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Danas nećemo o obrazovanju, iako i tu imamo mnogo toga za otvoriti i propitati, nego ćemo se zadržati na pitanju nacionalne sigurnosti. U nizu mandata sa nizom ključnih ljudi u ovoj zemlji surađivali ste, sudjelovali ste u radu različitih tijela, vijeća i povjerenstava. Kako ste doživjeli ovo loptanje posljednjih tjedan dana između premijera i predsjednika? Pa nije me začudilo iz dva razloga. Prvi je taj da na osobnoj razini oni imaju očito jednu utakmicu koju igraju sa temama ne samo vezanim uz područje sigurnosti, nacionalne sigurnosti, nego i drugim temama. A drugo, mi nažalost u tranzicijskom razdoblju nismo uspjeli uspostaviti sustav upravljanja pitanjima nacionalne sigurnosti koji bi bio nedvojbeno jasan u smislu jasnih ovlasti i jasnih odgovornosti. To je nešto što je ostatak, ja bih rekao, izazova s kojima smo se suočavali od početka hrvatske samostalnosti i u tranziciji iz polupredsjedničkog u parlamentarni sustav ostali su neki elementi upravljanja koji više liče na polupredsjednički sustav, ali bez jasnih ovlasti, i to je nešto što je posljedica upravo tih tranzicijskih razdoblja. Mi smo u našem tranzicijskom razdoblju zadnjih 30 godina malo vremena posvetili uređivanju upravljanja pitanjima nacionalne sigurnosti. Nekako se to uvijek stavljalo po strani, jer su druga pitanja bila važna. To je normalno u tranzicijskim državama da su socijalna, ekonomska i druga pitanja važnija. Pa smo to nekako stavili po strani, ali nas je svako malo lupilo, uvjetno rečeno, neko pitanje koje je pokazalo da nam razina koordinacije u području nacionalne sigurnosti možda nije u potpunosti zadovoljavajuća, odnosno da nacionalnu sigurnost shvaćamo vrlo usko u odnosu na ono što radi obavještajno-sigurnosni sustav, a to je nekako najtajnije područje, pa se onda time niko posebno nije bavio. Upravo iz tog razloga nedostatka koordinacije i uočavanja da te koordinacije nema, pristupilo se izradi nove strategije nacionalne sigurnosti koja je uvela taj pojam domovinske sigurnosti i sustava domovinske sigurnosti koji je trebao osigurati tu koordinaciju, ali nažalost osim zakona o sustavu domovinske sigurnosti nije se kasnije krenulo u implementaciju i promjenu onih zakona koji uređuju strateško upravljanje pitanja nacionalne sigurnosti, a to je prije svega Vijeće za nacionalnu sigurnost, Vijeće za obranu, dakle tijela gdje bi trebali se dogovarati i usklađivati određene politike predsjednik država koji ima ovlasti u području vanjske, sigurnosne i obrambene politike i vlada koja je u izvršnom dijelu zapravo najodgovornija za funkcioniranje tog sustava. Što bi bio, s obzirom na hrvatsku realnost, onda sljedeći korak? Da li do kraja razraditi i predvidjeti što je više moguće sivih zona vezanih za koordinaciju ili završiti to razdoblje na način da potpuno iza sebe ostavimo sve one elemente koje vučemo iz polupredsjedničkog sustava? Pa jedno i drugo. Dakle, mi smo jedina država u Europi, dakle u tom zapadno-demokratskom političkom modelu, koja je u svom ustavu zapisala obavezu usmjeravanja sigurnosno-obavještajnog sustava na način da se predsjednik države i predsjednik vlade usaglašavaju oko ravnatelja sigurnosno-obavještajnih službi. Dakle, to je nešto što je zapravo presedan, jer takva pitanja se ne rešavaju Ustavom. Dakle, to je samo onaj ostatak iz polupredsjedničkog sustava i očito u tom razdoblju, dakle, to je onaj prelazak iz 90. na 2000. kada smo mijenjali taj politički sustav, to je ostalo u našem ustavu, a onda kasnije i u zakonskim predlozima, jer taj dio sustava se nekako pokazao najvažnijim. Hoću reći, i ranije smo imali veliki fokus na taj dio sustava, zadržali smo ga kasnije i nismo se previše usmjeravali prema razvoju ostalih dijelova sustava, što je naravno onda pokušalo se napraviti sa uvođenjem sustava domovinske sigurnosti, ali opet,
postoji velika kompeticija unutar samoga sustava, pa i sustava nacionalne sigurnosti. U tom smislu neki dijelovi sustava nisu u potpunosti, ja bih rekao, prilagođeni onome što bi trebalo u okviru demokratsko-političkog sustava. Dakle, kad bi išli mijenjati sve to skupa, vjerojatno bi morali malo zaviriti u sam Ustav i vidjeti da li možemo li nešto u Ustavu promijeniti ili treba li nešto u Ustavu promijeniti, što je naravno jako teško. Ali Ustav ne treba biti ograničavajući faktor u smislu promjena u zakonima i u samoj koordinaciji, jer bi to, time bi se izbjeglo dosta onih nesuglasica koje se sada pojavile i jako teško je javnosti razlučiti tko je gdje za što odgovoran, tko koga poziva, tko koordinira i tako dalje, jer i sami nismo na razini sustava riješili na koji način to treba funkcionirati. Koordinacija međuresorna za domovinsku sigurnost koja se evo danas sastala, je li glavni motiv za njezino formiranje bio taj da se zaobiđe svojedobno Kolindu Grabar-Kitarović i zlorabili se ponovno to na taj način formirano tijelo? Ne, mislim da je prije svega bila namjera tada kada se radila strategija nacionalne sigurnosti koja je uvela zapravo pojam domovinske sigurnosti i onda zakona o sustavu domovinske sigurnosti koja je uveo tu koordinaciju. Namjera je bila prije svega da se na razini države iskoordiniraju svi dijelovi i svi sektori koji imaju različite ovlasti u pojedinim područjima. Današnje krize su takve da su više dimenzionalne i da ne reagiraju na krize samo pojedini dijelovi sustava, nego u nekim krizama mora njih više reagirati. Dobar primjer su naše protupožarne sezone gdje sudjeluju oružane snage, gdje sudjeluje lokalna zajednica, gdje sudjeluje vatrogasna zajednica i ostali. Evo, sad nam je jako dobar primjer i ova kriza s kojom se suočavamo oko korone, gdje je zdravstveni sustav i civilna zaštita su preuzeli glavnu ulogu u koordiniranju, usmjeravanju, donošenju mjera i svega ostaloga. Dakle, potrebna je koordinacija i upravo zbog toga je i napravljena to koordinacija domovinske sigurnosti, ali ja bih rekao da ona nije u potpunosti zaživjela. Dakle, ona je sada se pojavila na sceni kad se pojavila potreba da na određeni način raspravimo neka pitanja koje su se pojavila izuzetno važnima. Zamisao koordinacije je da redovito funkcionira i da redovito raspravlja o različitim pitanjima, da ne reagira samo na ono što se događa, nego da naprosto gleda i 5 ili 10 godina unaprijed i da daje određene preporuke pojedinim dijelovima sustava u kom smjeru će se razvijeti, pa na kraju krajeva i Vladi Republike Hrvatske i predsjedniku koji nije isključen iz tih procesa, prije svega kroz informiranje, ali onda i kroz donošenje odluke u okviru Vijeća za nacionalnu sigurnost, da se uočavaju određeni trendovi i da se donose odluke koje će predviđati razvoj i donositi odgovarajuće mjere koje će onda razvijati tu jaču otpornost društva. To je bila ideja koordinacije s domovinskom sigurnosti. Ako je tome tako, odugovlačili se previše i sa sazivanjem sjednice koordinacije i sa sazivanjem sjednice vijeća? Pa, ja se prije svega čudim što ta koordinacija nije počela i funkcionirati kad se pojavio COVID. Dakle, jedna vrsta krize koja pogađa cijelo društvo, koja ne pogađa samo zdravlje građana, nego pogađa i ekonomiju i obrazovanje i svaku moguću aktivnost u okviru države gdje se donose odluke koje ulaze i u određena građanska prava, slobode i sve ostalo, gdje smo imali situaciju da je Ustavni sud morao neke stvari rješavati, dakle da ta koordinacija nije tada proradila, Vlada je tada odlučila da će sve ići preko drugih zakona, odnosno da se neće upotrijebiti zakon o sustavu domovinske sigurnosti, nego da će se usmjeriti prema civilnoj zaštiti, odnosno zdravstvenim zakonima koji reguliraju pitanje pandemije, odnosno epidemije zdravlja ljudi. Dakle, čini se da je sada koordinacija korištena za možda određeno odlaganje, ali na kraju dana će se opet morati određene odluke donositi na razini države, odnosno dvaju nositelja vlasti, a to su predsjednik vlade i predsjednik države, a oni se okupljaju u okviru Vijeća za nacionalnu sigurnost. I Vijeće za nacionalnu sigurnost je tijelo gdje se određene stvari raspravljaju i gdje se donose određeni zaključci koji će se kasnije implementirati u funkcioniranje bilo kojeg dijela sustava, odnosno cjelokupnog sustava nacionalne sigurnosti. Dakle, je
možda sada u ovoj situaciji koordinacija upotrebljena da bi se neke stvari odložile, ali na kraju će se morati situacija primiriti u nekakvim ovim osobnim prepucavanjima, jer očito da postoji potreba da se neke, da se oko neke stvari sjedne i da se zajednički dogovore o potezima koje će se poduzimati u sljedećem vremenu. Čuli ste više puta posljednjih dana kako Andrej Plenković opisuje napad na Markovom trgu. Čini mi se da pače da kako je vrijeme odmicalo, da je on sve dramatičnije definirao okolnosti napada. S druge strane, predsjednik Milanović, ako to tako mogu najjednostavnije skratiti, mu je poručivao da pretjeruje u kvalifikaciji incidenta. Vaše mišljenje? Pa tu je, ja bih rekao da je istina negdje između. Dakle, za kvalifikaciju terorističkog čina fale možda određeni elementi prema definiciji svega toga, ali ja ne bih umanjivao značaj i našu interpretaciju značenja tog događaja. Dakle, očito se radi o određenim elementima koje ne možemo samo pripisivati pojedincu i činu koji je počinio pojedinac, bez obzira što mi sad možemo raspravljati o njegovim motivima. On iza sebe nije ostavio manifest ili neko pismo ili nešto gdje bi on pojasnio svoje motive iz one jedne rečenice koji je nakon napada on ostavio na svom Facebook profilu, možemo zaključivati određenim motivima, ali dakako da povezivanje tog čina sa određenim elementima radikalizacije ima osnove. Sad ono što i kako mi interpretiramo da radikalizaciju i da ćemo radikalizaciju na određen način savladati upotrebom instrumenta nacionalne sigurnosti, to je potpuno pogrešno. Radikalizacija ima, ja bih rekao, socijalne, ekonomske i svake druge korijene i takvim pitanjima se pristupa sveobuhvatno. Ne samo tako da će se sastati neko tijelo, da će neko tijelo o tome raspravljati. Na kraju krajeva Europska unija je prije nekoliko godina donijela zaključke i mjere za smanjivanje ili suzbijanje radikalizacije mladih ljudi u kontekstu islamskog fundamentalizma ili odlaska u određene terorističke skupine ili simpatije prema nekim terorističkim skupinama, i one uključuju zapravo jedan opći društveni napor, ne samo nekakvih agencija ili nekakvih tijela u području nacionalne sigurnosti. Dakle, kad mi govorimo o radikalizaciji, ja bih rekao da govorimo možda o 10% mjera koje se mogu poduzeti, a 90% mjera naprosto zanemarujemo. U ovom obračunu, odgađanju, prepucavanju, nedorečenosti itd., koliko se otkrivaju slabosti našeg sustava, koliko je u krajnjoj liniji sam sustav hendikepiran odnosom dvaju čelnika koji moraju njemu odlučivati i koliko onda to predstavlja ugrozu za državu? Pa može biti savršen sustav, ali savršen sustav pada ili raste na osobnim karakteristikama ljudi koji bi trebali surađivati ili na osobnim karakteristikama čelnih ljudi određenog sustava. Mi smo evo sad imali priliku, ali čini mi se da su jedan i drugi shvatili da ono što rade je neproduktivno i da u svakom slučaju više zbunjuje nego što razrješuje, više stvara određene društvene podjele koje apsolutno u ovom trenutku sada ne trebaju. Shvatili su očito da su njih dvojica najodgovorniji ljudi za funkcioniranje sustava i da u tom smislu sve ono što spada čak i u političko prepucavanje, koje je ok u demokraciji uvijek normalno i poželjno, ali da u ovoj situaciji to ne vodi ničemu i da imamo niz drugih izazova s kojima se suočavamo, a naravno očekujemo od dakle, dvojice najviših predstavnika državne vlasti da su usklađeni u nekim politikama i da se dogovaraju oko nekih politika, s time da moram reći da prema našem sustavu, naravno da je vlada najodgovornija, da je premijer u tom smislu najodgovorniji, ali postoje područja, kao što sam rekao, vanjska sigurnosna i obrambena politika, gdje se svakako trebaju usklađivati, odnosno gdje predsjednik ima izravne ovlasti. On je to na kraju krajeva naglašavao od početka da će to biti njegov fokus i da će on u tom smislu djelovati i u jednom dijelu se oni tako ponaša. Dakle, ja bih rekao da u ovim raspravama odgovornost možda na nekakvoj prvoj razini nije ista, ali ako gledamo drugu razinu, onda je svakako odgovornost ista i da sve ono što u javnosti je izašlo u njihovim prepucavanjima, naprosto vidjelo se da je neproduktivno i da treba drugačije postupati. Jeste li sigurni u to što govorite? Naime, Zoran Milanović nakon zadnjeg posta još nijednom nije bio
bio u prilici odgovarati na novinarska pitanja, pa da budemo sigurni da više ne želi ići tim putem. A i Andrej Plenković, kada je odgovarao, tvrdio je da nije stigao pročitati što je Milanović napisao, pa nije ni to 100%-na potvrda da prepucavanje staje. To je točno, ali isto tako moramo zaključiti da već nekoliko dana nema postova i da već nekoliko dana, gledajte, ako imate kaj reći, vi ćete sigurno organizirati ili želite nešto reći, sigurno ćete negdje organizirati neko presretanje novinara, pa ćete to onda reći. Dakle, meni se čini da je to možda privremeno smirivanje, ali očito javnost može reagirati da je to adekvatno ponašanje nositelja državne vlasti i da se trebaju usmjeriti prema drugim stvarima. Naravno, to ne znači da za možda tjedan dana ili mjesec dana se neće pojaviti neko pitanje gdje će oni imati suprotna mišljenja, ali to je, mislim, mi smo demokratsko društvo, ne treba očekivati da će imati u potpunosti ista mišljenja i da će slijediti, ja bih rekao, potpuno iste obrasce političkog ponašanja. Dva su i politički gledano različita karaktera i možda u nekom trenutku je i dobro da vidimo tu različitost u karakterima, ali ovo opet postavljam pitanje koje nije samo moje pitanje, nego je pitanje javnosti, kamo to vodi, odnosno čemu to služi. Može služiti u političke svrhe, ali opet sutra se moramo probuditi i rješavati određene probleme, a ti problemi i izazovi s kojima se suočavamo podrazumijevaju i zajedničko djelovanje. Ako dođete do ruba podnošljivosti, onda nikakvi sastanci, nikakva vijeća, nikakvi zajednički dogovori neće funkcionirati ako niste svjesni svoje odgovornosti koje imate za razvoj države. Profesore Crtila, hvala vam na ovoj analizi. Čekamo i razvoj događaja i nadamo se da će potvrditi vaše očekivanja. Molim. Dragi gledatelji, ostanite i dalje uz Newsroom. U nastavku bavimo se još jednom temom vezano za sigurnost, ali i za humanost. Razgovaramo o situaciji na hrvatskoj granici, razgovaramo o optužbama za nasilje koje su u smjeru hrvatske policije uputile međunarodne organizacije koje brinu za izbjeglice.